Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Trogirski tjedan. Evo što izdvajamo. Bez obzira na epidemiološku sliku, u jedan od naših bisera Dalmatinske obale, grad Trogir, pristiže sve veći broj turista, dok će se manifestacije u sklopu kulturnog ljeta ipak odvijati. Započeti su važni infrastrukturni projekti s ciljem povećanja sigurnosti i kvalitete života u Trogiru. Dobrovoljno vatrogasno društvo Trogir dobilo je novu autocisternu vrijednu preko 2 milijuna kuna. Na prigodnoj svečanosti ključeve vozila gradonačelnik Ante Bilić uručio je predsjedniku društva Ivanu Vukmanu Uči. Muzej grada Trogira ima neke nove planove i ideje. Do kraja mjeseca rujna u potrazi je za trogirskim umjetnicima. Sredina srpnja obično znači i vrhunac turističke sezone u jednom od naših bisera, gradu Trogiru. Iako je ova godina ponešto drugačija od ostalih, sve veći priliv stranih gostiju koji obilaze kulturne znamenitosti te uživaju u bogatoj povijesti i još boljoj mediteranskoj tradicionalnoj gastronomiji ovoga predivnoga grada, uljeva optimizam za sve Trogirane. O prvim brojkama te nadama za nadolazeću sezonu više nam je rekao gradonačelnik Ante Bilić. U šestom mjesecu smo imali velik pad, preko oko 80%, odnosno 20% u odnosu na šesti mjesec prošle godine. Vidimo da se u sedmom mjesecu to popravlja. Sad smo na nekim brojkama između 40 i 50% od prošle godine. Ja očekujem da ćemo tako i nastaviti, ako se naravno epidemiološka slika ne poboljša. Vidimo da iz dana u dan ipak ima sve više turista i da će ipak ta naša najvažnija gospodarska grana nekako preživiti i dočekati sljedeću sezonu. Naravno, koronavirus i dalje je neizbježna tema, te oprez na prvome mjestu. To je vidljivo i po odgovornom nošenju maski kako samih turista, tako i trogirskih, kulturnih i turističkih djelatnika. O aktualnoj epidemiološkoj slici gradonačelnik navodi. Dobro, vidimo da taj drugi val ili produžetak prvog, kao ga već nazivaju, se imamo u cijeloj Hrvatskoj, mislim ima nešto zaraženih, nisu neke brojke alarmantne, za sad je situacija stabilna, ono što je očito da ćemo svi morati naučiti živjeti sa tim virusom, jer jednostavno neki ponovno zaključavanje ekonomije po meni bi bilo puno pogubnije od samog virusa, sigurno svi moramo biti odgovorni, pridržavati se epidemioloških mjera i pokušati živjeti koliko je to moguće normalno. Pred Trogirskom gradskom upravom sada je veliki posao, jer će se na nadolazećoj 27. gradskoj sjednici raspravljati o temama vitalnim za funkcioniranje grada. Najvažnija stavka je rebalans proračuna. Jedna od tema koja će biti na 27. sjednici gradskog vijeća je izmjene dopune gradskog proračuna. Moram naglasiti da ovaj put se radi o tehničkom dijelu proračuna, odnosno rebalansa. Znači, kao što znamo, zbog ove korona krize ipak imamo nešto slabije punjenje proračuna. U proračunu je bilo predviđeno da iz kredita financiramo modernizaciju javne rasvjete. Smatrali smo da ta modernizacija možda i nije toliko hitna i da se može možda iz nekih drugih izvora financiranja riješiti. Te smo ovaj dio kredita odlučili prenamijeniti za projekt sanacije odlagališta otpada, odnosno deponija Vuče Brdo. To je glavna izmjena koja će se desiti u rebalansu proračuna, a onda za jesen, nakon što sad imamo financijske izvješća i pokazatelje za prvih šest mjeseci, imamo neke realnije parametre, ćemo u deveti mjesec raditi onaj pravi rebalans. A jedna od točaka koja je najviše zainteresirala javnost je mogućnost sklapanja suradnje sa Hajdukom oko izgradnje sportskog kampa na Divuljama. Time bi uz rekonstrukciju batarija i grad Trogir imao najmoderniju state of the art sportsku infrastrukturu. Nakon nekoliko mjeseci dogovora i razgovora sa Hajdukom, ta točka, to je jedan od koraka da se taj sportski kamp realizira, je i odluka o sporazumu o poslovno-tehničkoj suradnji. Sigurno da na njeg meni kao Dalmatincu i sigurno svi navijačima Hajduka iznimno drago i ponosno da bi Trogir mogao postati dom kampa Hajduka. Ono što je benefit za grad Trogir je da ćemo mi tamo dobiti da besplatno zapravo jedno nogometno igralište pravih dimenzija. Znači, znamo da trenutno naš nogometni klub ima igralište koje može igrati treću, četvrtu i petu ligu, ne može veće lige. Ono što je dobro, što ćemo tamo dobiti jedan pravi kompleks i dodatne javne sadržaje, tamo bi trebali biti i dodatni teniski tereni i sportska dvorana, i sigurno da je to jedan sadržaj koji će privući ne samo sportsku vrijednost, nego i neku gospodarske aktivnosti. Ani kulturni život nije zapostavljen unatoč globalnoj pandemiji, te će se neke od najvažnijih kulturnih manifestacija održati u Trogiru u sklopu poznatog kulturnog ljeta.
Sigurno da smo pripremali, ali evo pratimo epidemiološke mjere, vidimo da se dosta toga odgađa i teško je sad najavljiva neka velika događanja. Ono što ćemo vjerojatno održati, ipak ta opera selekta se ne izgubi tradicija, ali ipak zbog neka veća događanja ne očekujemo da. Trenutno smo i morali otkazati, imali smo u programu i sportska događanja, od triatlona, traila, nažalost zbog epidemiološke situacije, da smanjimo rizik od zaraze smo to otkazali. U gradu Trogiru nastavlja se raditi punom parom, što dokazuje kako funkcioniranje grada te rješavanje aktualnih lokalnih problema nije stavljeno po strani, unatoč jedinstvenim okolnostima u kojima trenutno živimo. Uz dobru sezonu i nadolazeće projekte, perspektiva našeg turističkog bisera je sve bolja za njegovo stanovništvo. Veliki i važni projekti zacrtani od strane lokalne vlasti nastavljaju ići ubrzanim tempom, unatoč epidemiološkoj krizi koja je nakratko zaustavila funkcioniranje čitavoga svijeta. Radovi su započeti na doslovno svakom kantunu ovog pitoresknog mediteranskog mjesta. Ono što posebno veseli sve Trogirane i Trogiranke je obnova batarija s kojim grad nadograđuje infrastrukturu za sve ljubitelje sporta i prirode. Sigurno što nam nakon tog, osim za nogomet, ćemo imati jako dobru infrastrukturu, ono što će nam nedostajati je nova sportska dvorana. Znamo da imamo jake dvoranske sportove od muškog rukometa, ženskog rukometa, ženske odbojke i da nedostaje termina, pogotovo što je to školska dvorana i tu isto tako radimo i znamo da smo proračun osigurali sredstva za izgradnju, za izradu projektne dokumentacije, isto tako osigurana i lokacija, tako kad još izgradimo u nekom doglednom periodu i novu sportsku dvoranu, mislim da ćemo imati jednu stvarno zaokruženu sportsku infrastrukturu u gradu. Kako malo tko ima. Bez obzira na pomalo smanjene proračunske mogućnosti, grad Trogir je odlučio pomoći svojim dežurnim službama koji za vrijeme sezone imaju pune ruke posla, ne bi li im osigurao što bolje uvjete rada. Tako su vatrogasci dobili drugo novo vozilo u 3 godine, dok će grad nastaviti pomagati u nabavci nove opreme. Osim toga, za vrijeme sezone, grad Trogir će sufinancirati dodatni tim hitne medicinske službe kako bi bili na dispoziciji sve većem broju turista koji dolaze u grad. U suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom osigurana je nova cisterna, znači 9 novih cisterna na području naše županije, 20% sufinancira županija, 80% grad Trogir. Sigurno da u zadnjih par godina nastojimo na što veću razinu podigni standard naših vatrogasaca, u biti da mogu djelovati u hitnim slučajima, da smo i osnovali javnu vatrogasnu postrojbu i to profesionalizirali i prije 2 godine nabavljeno prvo jedno novo navalno vozilo, sad i ova cisterna je sigurno da na ulaganje u taj segment sigurnosti jedan od prioriteta. Kao što ste napomenuli, imamo i dodatni tim hitne medicinske pomoći koji je u principu za ovu trogirsku mikroregiju, bivšu općinu Trogir i Slatine na otoku, čiji je u nekih 260 tisuća kuna smo osigurali mi u suradnji sa ostalim općinama i koje smo naveo, i imat ćemo znači dodatni tim sa liječnikom i kompletnom posadom ovdje. A kao i svake godine, grad Trogir nastavlja financiranje radnih materijala za sve učenike trogirskih osnovnih škola te svih asistenata u nastavi koji nisu financirani iz nekog drugog izvora. Na ovaj način, lokalna vlast pokazuje visoku dozu socijalne osjetljivosti prema društveno ugroženim skupinama, ističe gradonačelnik. Sigurno da je taj segment i taj povećanje standarda u obrazovanju, a isto tako i socijalnog standarda, ekonomskog standarda naših sugrađana bio jako bitan. Smo prije već 3-4 godine uveli i nabavu udžbenika i radnih materijala. Od prošle godine to udžbenike nabavlja se država, ali grad Trogir sufinancira sve radne materijale za osnovnoškolce, tako da u principu svi dobiju kompletne materijale prvi dan u školama i smanjujemo trošak za roditelje, a da je ovaj dio asistenata u nastavi za sve one koji to ne dobiju putem države, odnosno županije, grad Trogir osigurao financijska sredstva, isto nekih 200 tisuća kuna, 250, koji ćemo sufinancirati upravo asistenta u nastavi kako bi tim potrebitim skupinama učenika osigurali maksimalni standard. Osim spomenutog, stiže i dobra vijest za otočane, koji će prema novoj izmjeni zakona o otocima dobiti znatno povećane količine subvencionirane i zdravstveno ispravne vode za osobnu potrošnju. Prema novoj uredbi ukinuto je mjesečno ograničenje potrošnje, što je sjajna vijest za stanovnike Drvenika. Prošle godine je bilo problema, je smanjeno, odnosno uvedeno je pravilo da ima 5 kubika po članu obitelji. Od ove godine je to povećano, tako da će moći ukupno godišnje 85 kubika se dobiti po članu obitelji i mislim da ćemo ipak s time zadovoljiti potrebe naših otočana. Sigurno da ono što je prioritet nama kao gradu Trogiru je da dovedemo vodu na Drvenike sa kopna i da više nemamo potrebu za ulaganjem, odnosno za sufinanciranje za ovim limitima.
Tu smo u napredovale fazi projektne dokumentacije, skoro očekujemo da dobijemo potrebne dozvole, imamo neke dogovore o sufinanciranju, treba sad naravno nakon vidjeti koliko će se i rebalans proračuna i županije utjecati ova kriza, ali ono što smo mi razgovarali, na primjer s Ministarstvom regionalnog razvoja i županijom, znači svake godine država sufinancira razliku od ekonomske cijene vode do ove, da znači na otocima isto cijena, ne znam, 12 kuna kao i u gradu, da se u zadnjih 20 godina se to uložilo u izgradnju vodovoda, moglo već samo iz tih novaca se mogao izgraditi vodovod. Ispunjenjem svih navedenih projekata, grad Trogir će podići kvalitetu života na zavidnu razinu, na čemu bi im mogle zavidjeti i druge, mnogo veće sredine u okruženju. Dobrovoljno vatrogasno društvo grada Trogira od prošlog je tjedna bogatije za novu vatrogasnu autocisternu vrijednosti oko 2 milijuna i 200 tisuća kuna. Na prigodnoj svečanosti ključeve je uručio gradonačelnik grada Trogira Ante Bilić. Evo još jedno novo vatrogasno vozilo, znači autocisterna sa svom potrebnom opremom vrijedna preko 2 milijuna kuna. Kao što ste sami naveli, grad će financirati sa 80% kroz leasing od 5 godina, učešće 20% je platila županija. Ono što želim istaknuti da grad Trogir zadnjih godina sustavno ulaže u vatrogastvo, vatrogasnu zaštitu, da smo dobili prije par godina i novi vatrogasni dom, da je kupljeno dosta opreme prije 2 godine i jedno navalno vozilo, da smo osnovali javno vatrogasnu postrojbu, stvarno podižemo tu razinu vatrogasne zaštite i svega onoga što vatrogasci rade u sklopu zaštite i spašavanja. Vidjeli smo sad i u ovoj korona krizi koliko su bili od pomoći, podižemo na jednu višu razinu, viši standard i mislim da ćemo to raditi i u narednom periodu, sigurno da ovo nije kraj, da treba i još opreme. Teško bi bili sami išli u tu nabavu. Kažem, trebalo je 2,5 godine mi već županija, grad i sve, dok se riješilo, dok se obavila javna nabava, tako da ova su vozila isporučena mjesec i pol dana prije roka. Oni su trebali biti isporučeni u 8. mjesecu, a oni su sad gotovi i tako. Napravili su da budemo jači oni ovo lito, u slučaju ako bude potrebno, da imamo tu 7 novih vozila u županiji i da možemo izaći i da budemo učinkoviti. Osim u opremu, iznimno je bitno ulagati i u ljude, ističe gradonačelnik, s nadom da će se vozilo više koristiti za vježbu nego za intervencije. Pa sigurno da je želja da što manje imamo intervencija i problema sa požarima, ali isto tako moramo biti spremni i za sve nenadane i neželjene situacije, tako da sigurno će nas ovim vozilom biti puno, puno lakše intervenirati u svim onim situacijama kada je to potrebno. Pa to se mi nadamo, da bude obuka i obuka i obuka, zato jer džabena je tehnika ako nemamo ljude koji će tu tehniku nadvijevati, opremati i s njom rukovati i upravljati. Riječ je o zajedničkom projektu nabave 16 specijalnih vatrogasnih vozila koje je potaknula vatrogasna zajednica Splitsko-dalmatinske županije, a prihvatio župan Blaženko Boban. Inicijalni sastanak s gradonačelnikom Bilićem upriličen je 2017. Potom je prijedlog o nabavci vozila prihvatilo gradsko vijeće, a sporazum o provedbi zajedničke javne nabave potpisan je 3. kolovoza 2018. godine. Muzej grada Trogira u potrazi je za trogirskim umjetničkim djelima, pa se pita krije li se možda u nekom kućanstvu ili kućnoj kolekciji prepoznatljivo ime trogirskog umjetnika. Muzej grada Trogira krajem godine planira postaviti izložbu Trogirski slikarski krug u prvoj polovici 20. stoljeća. Osim umjetnina iz fondusa koje se čuvaju u zbirci suvremene umjetnosti, želja je izložiti i umjetnine koje Trogirani možda imaju u privatnim kolekcijama. Građani su pozvani da prouče djela koja imaju na svojim zidovima i provjere do 30. rujna ove godine nalazi li se među njima neko od ostvarenja koja potpisuju sljedeći autori: Miroslav Fritz Plemeniti Puović, Frane Saso, Miro Katalinić, Ivo Tironi i Antonijeta de Garanjin Fanfonja.
a do mjeseca rujna Trogirani će prema najavama turističke zajednice Trogir moći uživati u glazbenim poslasticama u skladu s propisanim mjerama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Predstava Split in Space u izvedbi Gradskog kazališta mladih na repertuaru je 19. srpnja. To je kabare koji se nadovezuje na hit predstavu ovog kazališta Kabare Spličanke, ali je žanrovski obogaćen znanstveno-fantastičnim dodacima. Zadnja predstava u ovom mjesecu, Đurologija Branka Đurića Đure, odigrat će se 21. srpnja. Riječ je o predstavi za koju se uvijek traži karta više i koja ne prestaje oduševljavati. Poštovani gledatelji, toliko u ovom izdanju emisije Trogirski tjedan. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, a do tada lijep pozdrav!